Dobro, demokracija kao načelo donošenja kolektivno obvezujućih odluka podrazumijeva moto svi oni na koje se neka odluka odnosi trebaju sudjelovati u donošenju te odluke. U suvremenim društvima to se manifestira upravo na izborima. Građani ne donose odluke direktno, nego izborom svojih predstavnika. Zbog toga su nam izbori tako važni. Oni su središnji događaj predstavničke demokracije. I zbog toga je važno da odaziv građana na izbore bude što veći. Što je veći odaziv građana na izbore, to je vlast koja proizlazi iz tih izbora legitimnija, to je narod više sudjelovao u njenom odabiru ili u slučaju referenduma, što je veći odaziv na referendume, građani su direktno približili se tom idealu demokracije. Nikad nećemo ostvariti savršeni demokratski ideal o tome da svi sudjeluju, ali trebamo težiti bilo na referendumima, bilo na izborima, da što više građana sudjeluju u donošenju političkih odluka i tim više će i vlast proizašla iz tih odluka biti legitimnija.